Izvolite. Jedan od glavnih motiva koji su me potaknuli da pristupim da sam nastajao prvo da bude danas kad ja ne bude, a kao što je danas godilo, da imamo živu sliku živog čovjeka za naraštaje koji će doći, a on neće smije moći podijeliti ovo zemaljski naraštaj. To je jedan bitan razlog. Dakle, dok Hrvatskoj kulturi ostane zabilježeno filmskom kamerom, postupak njegovog rada, kako nastaje slika onoga koji je proslavio hrvatsko slikarstvo diljem domovine, a i u širem evropskom kontekstu, čak i preko morskog. Tako da film dokumentira samu, ako tako smijem reći, tehnologiju proizvodnje slike, te njezin odjek kroz djelo koje se kroz vrijeme množilo u širem socijalnom i društvenom kontekstu. Njegovu recepciju dijela koja je golema, jer se ne može prepoznavati muzičev opus bez poznavanja upravo te recepcije, dakle bez literature, bez društvenog konteksta i da kako bez onih koji su pratili to dijelo, bez kritike povećera umjetnosti pjesnika i istaknutih kulturnih djelatnika te društveno-političkih subjekata koji su da kako u tome doprinosili da se dijelo u datim određenim institucijama prepoznaje, arhivira, ono što se kaže da postoje u fundusima nacionalnih institucija, muzeja, galerija i dakako onih koji su u svijetu, koji čuvaju također Mutićevo djelo. To su bili glavni motivi moga djela i naravno da se vodilo računa o tome da se koristi arhiva Hrvatske televizije koja je dragocjena, pa je na taj način i sama institucija doprinjela činjenici ili već postojeću građu se mogu koristiti. Koliko dugo je nastajalo te snimke, mnogo arhivskih pretpostavljam, koliko je nastajao film, samo snimanje, od do, koliko se koristi velik period? Film se obično je bio standard da se film radi za pola godine, 6 mjeseci. Ja sam poštivo tu činjenicu pa sam u tom terminu napravio film. Doduše nešto malo duže, s obzirom da su neki kadrovi bili potrebni u određenim vremenskim okolnostima, pa se onda to moralo poštivati. Ali sam u to vremenu napravio. Hvala. Dajte gospodu za pitanje. Da.